Dobar dan vam želim. Već 5 sedmica odgađamo snimanje vanjskog namještaja iz razloga što svake srijede pada kiša. Da, zato smo odlučili da snimimo ono sunce koje sasvim garantovano imate u stanu ako imate savršen luster i lampu. A u loftu je, kao i za sve druge kategorije, naravno kad je u pitanju opremanja interijera, nemogući izbor. Ja ću sada sa vama prošetati kroz salon kao i uvijek i pokazati sve ove divne primjerke. Sa ovih ovdje, kao i sa namještaja prošli put, čitati i cijene da otprilike steknete dojam o, da kažem, tom povoljnijem dijelu salona gdje su cijene zaista fantastične. I onda ćemo sa vama zajedno i prolistati mali jedan dio kataloga, jer je katalog ogroman, ovako je debeo. I tu imate puno, naravno, i lampice i lustera, to možete dođete da pregledate, sve to može da se naruči. A onda ćemo otići u onaj stari dio salona gdje je nešto luksuzniji asortiman. Pa ajde da krenemo. Evo, ja nikad sam pitala šta im je nekako najatraktivnije, šta bi mi preporučili da vam pokažem. To su svakako, vidite, ove divne okrugli lusteri koji imate u više boja. Imaju srebrni i zlatni, odmah molim te ovdje sa mnom, vidite. To su ove kao kugle. Gornja polovina im je zlatna, ovima ovdje je srebrna. Pošto su gore visoko, ne znam koliko to vidite, ali super izgledaju. Naravno, tu imate i ove kristalne, zavisi ko šta voli. Pa ću se malo spustiti do lampa. Ova mi je lampa jako lijepa. To je kao ona starijska čitalačka. 89. Predivno izgleda. Mislim da ima u više boja. Ima evo i ova ovdje. Sad ćemo vidjeti koliko je ona. Ona je 46 maraka. Sjajna cijena i mislim da je ovo super stvar za poklon. Ova mi je prelijepa gljivica. Mislim da ona možda nešto malo skuplja, jer mislim da je to kare, ali ne vidim cijenu, ne mogu naći. Ja, ove male su divne, 36, izgledaju kao kamenčići, prave su morske. Baš su slatke. Imaju i ove gore. E sad, dosta ovih lampica koje vidite dole, one su 65. Ovih lampi koje vidite dole, one imaju svoje komplete, da tako kažem, pa možete uglavnom da iskompletirate luster i lampu zajedno. Ovi su jako atraktivni, to koji su u izlogu. Isto ove male, kao okrugle. E sad, dosta su popularne što se tiče uređenja kuće i ove, da kažem, na šipkama. Pa bilo sad ove neke industrijske sa reflektorima i one su odlične uglavnom iznad trpezarijskog stola ukoliko je u pitanju dugački pravougaoni sto ili ako je posrijedi šanki, naravno da su popularne i u ugostiteljskim objektima. To ćete često vidjeti u restoranima, ovako ove fore. I ta tu mrežica, to mi je super. Samo da vidim li tu cijenu. Da, ovo je recimo 205, ovo sa mrežom. Ove tri. I ovo mi je nešto prelijepo. Pogledajte ove dugačke, to je ručni rad, tako su mi rekli. To je drvo i onda u tu sredini, evo ova je 489, ova je 302. Ova mi je čak ljepša, neobičnija je zato što je vrlo neobična kombinacija. To kao izanđalog nekog drveta staroga, vise kristalčići, vrlo neobična kombinacija. Evo ovo je ovdje tri crne, one su 226. Onda ovih ovdje pet, one su 224. I također ove vijugave. One su super. Njih imate u puno različitih kombinacija u smislu da imate veliki izbor u smislu broja tih meduzica koje izlaze iz te šipke glavne. Evo ovo ovdje isto jako zanimljivo, nešto trpezarijsko. 252 su te lampe. Ove su jako lijepe. Ove ovdje, one su 226. Ove tri tu mrežaste. Onda ova velika ovdje, ona je 209. Ova tu. Jao, evo nešto boho sa ove druge strane, osvrni se. Ovo je kao neki bakar na ova mrežica, 273 i ova ovdje je 113. Ovaj ovdje je 104, odličan je, ovaj kao kaveščić, crni. Ova je 90, ova okrugla tu, ova 350. Evo nešto vrlo atraktivno, meni se ovo jako sviđa, ove peruškice perije. To je 175. A ova, da vidim, 126. To mi je preslatko onako za neke sobe, za djevojke, djevojčice. Evo, onda ćemo se spustiti malo dole. Ova lampica, samo 74. I ona tamo je super, ali ja sam ćorava, ne vidim. Ili vidiš ti šta piše? Koja je ona cijena? 145. Koliko? 145, dobro. Ćora sam, nisam ponijela cvikice. A ponijela sam i masku, evo mi je tu, jer moram da nosim masku, pa evo, nosim u džepu. Ali nezgodno je da snimam s maskom, pogotovo kad imam ovako ovaj ruž, pa onda do ovdje budem sva roza. Ovo je 295, ova ovdje je 158 i ona ima u kompletu sa lampama, ja mislim. Ova tamo 217. O da, ove su jako atraktivne i moderne. Vidi kako su fora, ove kao lampe.
ne lampe, nego 27 samo. Ja, to je super. Sijalice, to sam htjela reći. Ova je 54 i ova ovdje 79. Pre cool su, to je neki industrijski stil, baš je fora. Dobro je to što stvarno nema čega nema. Imate i retro, imate i neki glamurozne. Evo ova stojeća je 199, podna, odnosno ne stojeća, po Bogu. E, vidi ovi kristalići ovamo kako su lijepi. Divno izgleda. Onda ovaj crni dođe, pod ovaj se moramo podvući jer iznutra ima kao neki reljefni fazon, foru. Predivno izgleda. S unutrašnje strane je zapravo vrlo zanimljiv, prelijep je. To na snimku onako djeluje sve žućkasto, malo nezgodno dočara cvjetlo, ali čisto, čisto je bijeli iznutra. E, i ove su lampice super. One su komplet sa lusterom koji sam vam tamo pokazala. One su 149. E sad, odi ovamo da se provučemo. Sad ćemo doći do kataloga, da vam tu onako prelistam da vidite mnoštvo je toga. Evo, Aco jednu raspakuje. Ćao, Aco, da vidimo šta je tu. Šta je to tako lijepo? 209 je ova, divna. Ajde, baš da vidimo kako izgleda. Dok ti upališ tu, proći ćemo do ove Mioto. Ona tamo u ćošku. Baš je lijepa, srebrna. Onda ima i ova ovdje stojeća. Isto je super. Ona je 203. Super cijena, odlična lampa. Pre cool izgleda. Imaju i ove dvije crne, samo da vidim. Samo da vidim. Vidjeli ste tu negdje cijena, ne mogu naći. Žao mi je, ali dobro, možete doći vi sami pa pogledati. A sad idem da se fokusiram, letam kao muva bez glave. Da sjednem za ovaj lijepi, prelijepi sto. Kako su lijepe fotelje, nije tema, ali molim te. 180 maraka. Sherry, vidite kako udobna. Jao, divno. Sad ću tu malo da sjedim i da vam prelistam ove kataloge. Ovo je samo jedan mali dio. Pogledajte vi koliki je to katalog. Možete misliti koliko ovdje lampi, lustera, ovo je haos. Sad oni su meni zabilježili, pošto je toga jako puno da ja vama ne pokazam, mislim, ne mogu vam pokazati sve, jer je toga jako puno, ali evo da vidite samo koliki je izbor, bukvalno možete naručiti što god želite. To su i plafonjirke i kristalni lusteri, kao što rekao, i neki industrijski stil, retro, drveni, platneni, tamo vamo nema čega nema. E sad, ovdje su mi ponešto zabilježili da vam akcentujem te neke zanimljivije, atraktivnije modele. S tim da ćete ih moći pogledati u galeriji koja će ići odmah poslije ovog videa na stranici. Pogledajte kako ovo lijepo, to je kombinacija više boja. Fantastično je, u stvari je super fora to što vidite da imate različite modele u istom tom stilu, tako da u jednoj prostoriji možete da stilski objedinite rasvjetu, tako da vam sve u toj prostoriji bude iz iste teme, i podne lampe, i zidne lampe, i lustere. Jer u stvari meni najljepše u prostoriji kad su svjetla tako razuđena, na različitim mjestima i kad se nekako toj estetici zaista prida značaj, a ovo je prelijepo zato što ima toliko različitih kombinacija i boja i da kažem funkcija svjetla. Wow, ovo je nešto onako rustikalno, ali otmjeno, luksuzno. Luksuzno u smislu da zaista tako izgleda, cijene su super. Evo ovo je ova što smo je malo prije vidjeli, što je ovaj Aco raspakio. Jesi uslikala, eno je tamo svjetli? Iza, to je ta. To je ta uživo, divno izgleda i vidite imate sve te u kompletima. Dakle, sve što vidite ovdje u ovom katalogu možete da naručite. Rok isporuke je 3, ja mislim do 10 dana, tako maksimalno 10, ali eto 3 do 10 je neki rok. Ovo je nešto preludo, to su kao kugle uvezane u ovim kanapima. Prelijepo izgleda, za neke super cool cottage style, za neke vikendice. E, evo ovih lampica, tu se super vide. To su one što smo vam pokazivali da imaju zlatne, srebrne i da im je gornja polovina obojena. I imate ih ovako pojedinačno, ali ove su baš cool što su sve zajedno. Imate po 3, imate ove opcije po 5. Gdje visi i kako rekao u različitim bojama. Ovo su kao ove male sfere. I evo ih, ovdje su ta neka srebrna i bakarna varijanta. Ove su prelijepe sa ovim kao ovako malo prorezanim dijelom. Generalno su sve ove što su ovako iskombinovane, gdje ih i više zajedno na jednom mjestu super izgleda. Ove sam vam pokazala lampice tamo, one baš su povoljne, mislim oko 40 maraka. Ne mogu više ni popamtiti sve cijene. E, evo, ovo je nešto što je jako popularno u posljednje vrijeme na tom nekom kanapu u boji. Vise ove sijalice. Super izgleda. E, ovo su ovi reflektori. O nama treba da snimamo neki super filmić, retro.
Da. E, sad nisu više ništa tamo zabilježili, što mi je žao. Sad od ovog dijela, znači kataloga, to vam je negdje otprilike, evo na 3/4 možda. E, dalje su sve lampe. I tu nema čega nema. Lampe, reflektori, plafonjirke, dječije lampe, ima svašta nešto. I zaista je veliki izbor. Morate doći pa to prelistati. Super su forice ove za klince. Ja sam imala ovaj cvjetić i moram reći da je to super, on ovako maše sve vrijeme i klati se, zato što se napaja na ovaj mali ekrančić na sunčevu energiju i sve ove male životinjice zapravo mašu te lampe. Tako da imate super stvarno ovih forica za djecu ili ako se vi osjećate ovaj, dovoljno mlado. O, ovo je nešto neobično, kao neki kamenčić, ma nema čega nema, evo to vidite i sami. Puno toga i svakako dođite pa prelistajte katalog, zato što je naravno u salonu izložen samo jedan mali dio ovoga. I ovdje također drugi katalog gdje su isto lampe i lusteri iz ovog asortimana koji sam vam sada pokazala. Toga je baš puno. E, ovo su one što sam rekla da može biti različit broj sijalica, što sam ih nazvala meduzicama. Ovo je onaj crni što sam pokazala, poput ovog sivog malo prije što je Aco sklapao. I ovo je vrlo neobično jer probija svjetlost kroz ove ovdje procijepe te crne boje. Da vidim da li su mi još nešto zabilježili, jesu ovamo, da vidim šta to ima. O, da, ovo je pre-cool. Na ovom kanapu vise sijalice, fantastično izgleda. Neke od ovih stvari koje sad vidite ovdje, a niste vidjeli u salonu, mislim da im ubrzo trebaju doći. Da, ovo sa sijalicama je baš nekako popularno u posljednje vrijeme i tako cool izgleda, nekako onako minimalistički urbano. Joj, svašta ima. Mogla bih sad ovo listati cijeli dan. Prelijepo je. Prava slikovnica. Ali ajte da vas ne zadržavam više na katalogu. To možete doći u svakom momentu u loft i prelistati zaista s mirom, uživati, sjesti u neku od njihovih udobnih fotelja i birati za sebe. A sad ćemo proći dalje u ovom dijelu da vam pokažem još šta ima. Ovdje ovamo ćemo ovaj kutak odmah zaviriti. Tu ima jedna lijepa također podna lampa. I s ove tri ovako sijalice. Onda ova stojeća s ovim divnim ovako uvrnutim dijelom dole. I ta stona lampa je, u stvari Bože, podna lampa je komplet sa ovim ovdje dvijema stonim lampama crnim. Sad idemo dalje. U ovom ovamo dijelu imate podnu lampu koja je komplet sa jednom koju sam vam pokazala tamo. Taj kao natural. Da, i ovo je jako neobično, vidite kako je ludo. A ovo je ta neka drvena koja izgleda kao da visi na ovom, na nekoj grani od drveta bukvalno. I sa ovim ovdje dijelom koji izgleda onako kao lan juta, baš je super forica. Neobična vrlo. Sad ćemo proći ovamo jer ovdje ima još nekih vrlo zanimljivih velikih podnih lampi koji su odlične za dnevni boravak. Ova bijela ovdje, ona je 176. Potom ova srebrna ovako što u ovom luku pada. Hoćeš moći proći pored ove foteljice. Evo ove crne lampe, 253, koja je ista kao one tamo male koje sam vam pokazala. E sad ćemo se okrenuti. Ovdje ovamo za mnom, sad ćemo prići u drugi dio salona. U ovom drugom dijelu salona neće naglasak biti na cijenama. To je luksuzni asortiman koji apsolutno prati sve najnovije trendove. Na svim sajmovima enterijera možete u svim časopisima modnim, a koji se bave enterijerom, možete da pronađete ove lampe koje vidite ovdje. Ovdje su bijele kao one crne, ja mislim što sam vam pokazala. Ako pratite enterijersku modu, to svakako treba da bude vaš izbor. Evo ga, 235 Gatsby se zovu, to ćete vrlo lako da zapamtite. Mislim da je to najspominjaniji pojam na modi otkad je mode. E sad ćemo proći ovamo do Royal Sleeper programa i tu imate sjajnih lampi. Evo ove ovdje. E, ovima sam oduševljena. Ovi mi se jako dopadaju. Taj donji dio je onako u boji bronze bakra, a ovo gore je crno, ali i unutrašnjost isto onako bronzana, neki rose gold. Predivne su, apsolutno. I ova ovdje, vrlo zanimljiva od ovog crnog stakla. Evo ga stona, koja se ponavlja kao ona tamo crno što ste vidjeli, samo što ovo kombinacija bijelo-zlatno i baš je lijepa. Evo i ovih ovdje. Stalno govorim stona, podnamiješam kao luda, ali znate vi na što ja mislim. Evo još jedne Gatsby, samo što su ove kombinacije bijelo-zlatno i baš su mi lijepe jako. Evo ove još jedne kombinacije crno-zlatno. Divno izgleda, tako raskošno. Mislim da ova možda kare, nisam sigurna. To ćete u svakom slučaju sve saznati kad dođete u salon. I evo ova ovdje lampica. Onda dolazimo i ovdje do lustera. Eno ona tri tamo
bijela, ovaj viseći. E, a sad ćeš ti snimiti ovaj dio gore, ne znam koliko ćete uspjeti vidjeti jer je svjetlo jako u izlogu. Vrlo, vrlo atraktivni luster i zaista nešto, kako kažu, po posljednjoj modi. Fantastično izgledaju, uživo je to tako raskošno, veliko i lijepo. Tako da morate doći da vidite uživo, teško je meni vama to dočarati. Ovo je vrlo neobično. Izgleda kao neki hemijski element, rekla bih. Zar ne? Tako sa tim malim kupolica. Evo jedna fascinantna lampa, lijepa velika bijela. I onda gore opet super, super lusteri. Ovi iznad vrata su crni. I onda opet ide uglavnom kombinacija ovih kristala i boje zlata. Ovaj je preludo. Odi, molim te, s ove strane da vidiš. Ovaj tu desno. Sad on titra vama na video uživo. Nije tako prosto, kamera to ne može da uhvati. Vidi ovaj sa listićima kako je lijep, predivan. I svi ovi ovako koji su kao neke molekule izgledaju. Proći ćemo do kraja kad smo već tu pa ćemo se vratiti jer i tu ima jedan katalog koji hoću da vam pokažem. Je li ova lampa, Jelena? Ja, kako je lijepa, kao neka filmska, kao Marilyn Monroe. Fali je haljina bijela. E da, evo ga nešto bukvalno izgleda kao nakit. Ovo je fantastično. Ovo mi se najviše dopada, ovo je tu. Ovo je prelijep, ovo je krug pada, ovo izgleda kao neka ogrlica bukvalno. Prekrasno. I ove lampe koje su onako baš za neku raskošnu spavaću sobu. A ovo je preslatko, a to nisu lampe. Ja sam stalno mislila da su to lusteri. Kažu mi danas nisu to lusteri, to su tapete. To su tako ulijepili da predstave tapete kako su lijepe. Ja sam, otkad je otvoren loft, stalno mislila da su to lusteri kao oduševljena. Ti su mi najljepši. Ali nisu to lusteri. Sad se vraćamo do kataloga da vam pokažem. Imate i lampice. I lustere, svašta nešto, ali ću vam pokazati jedan onako prepoznatljiv dizajn, to je ovo, gdje na ovoj jednoj šipkici visi više ovako različitih nekih stilova. Ako ne možete da se odlučite, to je definitivno sjajna stvar za neodlučne. Ovo je super za neke onako restorane, kafiće, a zašto ne i za kuću, evo. Super izgleda. A ovo je forica, izgleda kao da je na polici. I evo ga, ovo su ove retro. Vrlo, vrlo neobičnih modela tu ima. Sve dakle iz kataloga što vidite, apsolutno sve možete da naručite. Pozivam vas svakako da dođete, da pogledate uživo ovo što sam vam ja ovako pokazala jer je malo teško to dočarati. Evo ove divne zlatne gljive, u nju sam zaljubljena od prvog dana. I ovdje ima nekih krasnih stvari. E, tamo onu crnu snimi, vidi kako je lijepa. Crna ova isto onako kao za dnevni boravak, velika. Wow, baš je lijepa. Dođe ovamo. Ostale još možda jedna, dvije da vam pokažem. Evo ove ovdje. One su 92, ove srebrne. Sa ovim tu dijelom. A i evo ova jedna, kako je zovu, advokatska, 89. Jako mi se dopada ova lampa. To bi bilo to. Vas svakako pozivam da dođete u salon Design House by Loft. One se nalaze u Jovana Dučića 25. I novi salon i noviji salon. To su naravno podijeljeni na dva segmenta, na nešto luksuzniji, onaj apsolutno povoljan i pristupačan za sve. A u njihovim katalozima možete da nađete još brdo toga. Nakon ovog videa slijedi fotogalerija gdje ćete moći da pogledate po neki primjerak iz kataloga koji se nama učinio možda atraktivnijim i zanimljivim. I nadam se da ćete naći sasvim dovoljno ideja i razloga da dođete i sami da provjerite da je to zaista 10 puta uživo ljepše. Hvala vam na pažnji, pozdravljam vas i vidimo se sljedeće nedjelje.